In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. In Ducha Svetoga. Amen. Pax vobis. Mir vam i s Duhom Tvojim. La parola di Dio che abbiamo ascoltato riječ Božja koju smo danas čuli upućuje nas na središnji događaj naše vjere. Radi se o pobjedi Boga nad bolom i nad smrću. To je evanđelje nade koje proizlazi iz misterija Hristovoga uskrsnuća. O Bogu koji tješi svoj narod. To je riječ koja nas poziva da budemo neprestano ujedinjeni u muci našeg gospodina Isusa zbog toga što se u nama na taj način stvara moć njegovog uskrsnuća. Kristova muka je odgovor Boga na naše muke i nevolje zbog toga što toliko puta zapravo mi živimo u boli i u nekoj vrsti smrti, ali Isus nas podiže. Radi se o tome da ne smemo bježati od križa, nego da ostajemo ujedinjeni u molitvi, da ostajemo pod križem, kao što je to učinila Blažena Djevica Marija, koja je patila, ali neprestano bila uz Isusa Krista sve do njegovog posljednjega trenutka. Upravo se ovdje radi i o samom iskustvu Stanislava od Isusa Marije i Marije i o Mariji Elizabeti Hasselblad, koji su danas proglašeni svetim i oni su ostali ujedinjeni u gospodinovoj muci i ustrajali do zadnjega trenutka svojega života. Današnje prvo čitanje i evanđelje predstavljaju nam, možemo reći, jedna dva čudesna događaja uskrsnuća. U prvom slučaju radi se o proroku Iliji, a u drugome o Isusu Kristu. U oba slučaja radi se o mladićima, mladim osobama koji su bili sini jedinci žena udovica, a koje je Isus, odnosno Bog, vratio u život. Udovica iz Sarepte, žena koja nije bila židovka, ugostila je u svojoj kući proroka Iliju. I upravo u trenutku kad je Ilija boravio u njezinoj kući, njezin sin se razbolio i bio je, dakle, između života i smrti. Ali Ilija u tom trenutku govori udovici: daj mi svoga sina, daj mi ga u moje ruke. Evo, to je, možemo reći, ključna riječ koju Bog upućuje nama kada se nalazimo i u našim životnim poteškoćama. Bog nam govori: daj mi svoje probleme, daj mi svoju muku. Ne govori: snađi se sam. I Ilija to uzima dijete u ruke, odnosi ga u gornju prostoriju i moli se Bogu, moli gospodina da podari ozdravljenje, podari život ovome djetetu. Gospodin je poslušao Ilijin glas, usliša njegovu molitvu. Tako da, evo, putem Ilije gospodin ozdravlja sina i daje ga njegovoj majci. Božja nježnost se u potpunosti otkriva u gospodinu Isusu Kristu. Čuli smo u Lukinom evanđelju kako je Isus pokazao izuzetno veliko suosjećanje za udovicu iz Naina, iz Galileje, koja je
pratila svoga mrtvog sina da ga se pokopa. Isus se zaustavlja, približio joj se, dotiče mrtvaca, ovog mladića, i govori njoj da neka ne plače, Gospodin je tješi. Na taj način kao da njoj govori: daj mi svoga sina, predaj mi ga u ruke. Gospodin Isus, eto, kao da moli da našu smrt uzme na sebe, kako bi nas oslobodio, kako bi nam podario život. Dijete se probudilo iz tog dubokog sna i započelo je govoriti, i Gospodin ga daje, vraća ga njegovoj majci. Isus nije čarobnjak, radi se o Božjoj milosti koja je utjelovljena u Isusu Kristu. Jedna vrsta uskrsnuća također se nalazi u čitanju Svetog Pavla Apostola, u kojem se on obraća Galačanima. On koji je prethodno bio neprijatelj, koji je bio tiranin, progonitelj kršćana, postao je, može reći, veličanstven svjedok evanđelja i kršćanskog života. Pavao kaže kako se Gospodinu svidjelo da eto utjelovi svoga sina, da ga podari nama i da putem njegovog hoda na ovoj zemlji, putem njegove i muke i smrti i uskrsnuća, nam daje mogućnost da jednog dana i mi suskrsnemo s njime. Također i svima nama grešnicima, svakome od nas, Gospodin ne prestaje davati svjetlost pobjede, milosrđa, daje nam život i također govori majci crkvi: daj mi svoju djecu, koji smo svi mi. Isus nas poziva da mu se predamo njegove ruke, i na taj način on oživljuje čitavu crkvu. Naročito nas poziva na to predanje u ovoj godini milosrđa. Entrambi possono cantare in eterno con le parole del salmista. Danas crkva preslavlja dvoje svojih vjernika, dvoje svoje djece koji su bili veličanstveni svjedoci kršćanstva, koji su kroz muku i patnju svjedočili Isusa i ustrajali do kraja u tome. Svi zajedno uputimo sada molitvu Blaženoj Djevici Mariji da nas uvijek vodi putem svetosti i da nas hrabri kako bismo dan za danom mogli živjeti pravdu i mir. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji i ona je začela po Duhu Svetomu. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
riječ je tijelom postala i pribivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Milo svoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu, k slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako biješ na početku, tako i sada i vazda u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako biješ na početku, tako i sada i vazda u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako biješ na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pokoj vječni darujem, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlila njima, počivali u miru Božjem. Amen. Dominus obiscum. Bilo ime Gospodine blagoslovljeno od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Poštovani dragi gledatelji, zahvaljujemo vam što ste uživo s nama pratili sveto euharistijsko slavlje s trga Svetog Petra, tijekom kojeg je crkva primila dvoje novih svetaca, svetog Stanislava od Isusa i Marije i svetu Mariju Elizabetu Heselblad. Zahvaljujem vam još jednom, dragi gledatelji, što ste zajedno evo pratili ove prekrasne trenutke i zajedno s nama slikom i mislima i molitvom bili na trgu Svetog Petra. Podsjećamo, dakle, radilo se danas o kanonizaciji dvoje novih svetaca, o poljskom svećeniku svetom Stanislavu od Isuse Marije, poljskom svećeniku rođenom u 17. stoljeću, koji je bio vrsni propovjednik i ispovjednik, osnovao je red Marijinih otaca i također se molio, naročito unutar ovog reda, za zbrinjavanje duša čistilištu. Druga svetica bila je, dakle, Marija Elizabeta Heselblad, švedska medicinska sestra, koja je utemeljila novi red Brigitinih sestara, a naročito je bila poznata kao pravednica među narodima zbog toga što je uložila velike napore u Drugom svjetskom ratu da spasi živote židovskog naroda za vrijeme holokausta. Zahvaljujemo dragome Bogu za dvoje novih svetaca u katoličkoj crkvi. Neka nas sve zajedno, dragi Bog, blagoslovi. Želimo vam također blagoslovljen novi radni tjedan. Neka vas Duh Sveti vodi i podari vam ljubavi, mira i pravednosti. Hvala vam još jednom. Do idućeg susreta. Srdačan pozdrav.